Dragi učenici i dragi maturanti koji polažu fiziku, danas ćemo rješavati zadatke iz područja drugi razred, elektromagnetizam, dio koji možemo nazvati magnetsko polje i naravno to uključuje i magnetsko polje ravnovodiča, zavojnice, amperovu i Lorentzovu silu. Dakle, više manje sve ono što smo učili o magnetizmu. Evo, prvi zadatak, to su inače zadaci koji su bili na maturi. Prvi zadatak su sličice, evo ću nacrtati sličica A, B, C i D. Imamo tri jednaka magnetića, N, S, N, S, N, S. Ako ta tri magneta spojimo u jednu cjelinu, koji crtež ispravno prikazuje razmještaj polova magneta nastalog nakon spajanja? N, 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 S, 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 pod A, pod B, N, N, S, S, pod C, N, N, S, S i pod D, N, S. Točan je odgovor D. Imaćemo magnet sa jednim sjevernim i jednim južnim polom. Što uopće znači sjeverni pol i južni pol? Silnice magnetskog polja izlaze iz sjevernog pola a ulaze u južni pol. Međutim, kad dva magneta spojimo, onda, odnosno tri magneta, onda će silnice izlaziti iz sjevernog pola prvog magneta i ulaziti u južni pol drugog magneta, a dalje kroz magnet će te silnice teći u istom smjeru. Dakle, svaki magnet ima sjeverni i južni pol na kraju. Priča bi bila kompliciranija kad bi ovdje ovaj magnet preokrenuli, ali u ovom slučaju kad su oni posloženi sjever-jug, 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 na kraju preostaje samo sjeverni pol na početku i južni pol na kraju. Drugi zadatak, imamo tri slike, A, B i C. Imamo jedan magnet ovakvog oblika, gore N, dolje S, i razdvojili smo, to jest prerezali, slomili taj magnet na pol. Što ćemo dobiti? Pod A, N, N i ništa, pod B, N, S, I, S, S i pod C, N, S, I, N, S. Naravno, ovo je besmislica. Ako prepolovimo magnet na pola, neće magnetizam nestati. S, S, isto magnetski monopol, nema smisla. Dakle, dobit ćemo dva magneta, svaki sa sjevernim i južnim polom. Ovaj zadatak je u biti obrnuta priča od ovog.
Kad jedan magnet slomimo na pola, dobijemo dva magneta sa sjevernim i južnim polom, a kad ta dva magneta opet spojimo, dobijemo opet magnet sa sjevernim i južnim polom. Idemo na idući zadatak. Dva paralelna vodiča. Kroz dva paralelna vodiča teku jednake struje u suprotnim smjerovima. Znači i jedan jednako i dva jednako i. Svaka pojedina struja stvara u točki T magnetsko polje. Znači točka T je između magnetskog polja iznosa 2 D jednako 2 mili 2 militesla. Koliki je ukupni iznos magnetskog polja u točki T? Moramo znati pravilo desne ruke. Za smjer magnetskog polja na oko vodiča kojim teče struja jakosti. Ako palac desne ruke pokazuje smjer struje, onda prsti desne ruke pokazuju smjer polja. Na koji način polje obilazi, odnosno se vrti oko tog vodiča. Dakle, ako gledamo s desne strane, vidimo da silnice magnetskog polja s ove strane idu prema nama, prema oku. A s ove strane ulaze u ploču. A što je sa ovom strujom? Sada palac ide prema dolje, palac desne ruke. I što pokazuje? Da s ove strane, opet imamo s desne strane, imamo da silnice magnetskog polja idu prema nama, a s lijeve strane idu u ploču. Drugim riječima, u ovoj točki T koja je na pola puta, silnice magnetskog polja koji stvara i jedna i druga žica idu prema našem oku. Dakle, vektor je istog smjera i onda će B ukupno biti 2 puta B, to će biti 4 mili tesla. Ukoliko bi ova te dvije struje bile istog smjera, što bi onda dobili? Onda bi dobili da ako ovdje recimo struja u obrnutom smjeru, onda bi dobili da tu silnice idu u ploču i dobili bi u točki T isti iznos vektora magnetske indukcije jednog i drugog od jedne i druge žice, odnosno struje, ali suprotnog smjera, i tada bi za paralelni smjer struja ukupno magnetsko polje, odnosno magnetska indukcija na između te dvije žice bila nula. Ovo se znači zove antiparalelno, znači paralelne su, ali u suprotnom smjeru idu struje. Jedan sličan zadatak, samo je sad vodiči nisu paralelni, nego okomiti. Ovdje u smjeru osi x ide struja i1, a u smjeru osi y ide struja i2. Imamo točku A, koja je udaljena 2 cm od jednog i drugog vodiča. Znači, R jednako 0,02 metra. Moramo pretvoriti centimetre u metre. I I1 jednako I2 jednako 10 ampera.
Pitamo se kolika je magnetska indukcija u točki A. I napomena, vodiči i točka A nalaze se u istoj ravnini. Prvo moramo pogledati, zaključujemo koliko je magnetsko polje, odnosno magnetska indukcija u točki A od jedne žice, ista vrijednost će biti za drugu žicu, jer teku struje istog intenziteta i udaljenost je jednaka od prve i druge žice. Samo je pitanje da li su ta dva vektora u istom smjeru ili u suprotnom smjeru. Ako su u suprotnom smjeru, onda odmah znamo da će A biti, da će magnetska indukcija u točki A biti nula. A ako su u istom smjeru, magnetska indukcija će biti dvostruko veća od magnetske indukcije samo jedne žice. Dakle, najprije moramo provjeriti pravilo desne ruke za prvu i drugu žicu. Znači, palac pokazuje smjer, palac desne ruke pokazuje smjer struje i prsti pokazuju smjer obilaska. Znači, s ove strane ćemo imati točkice, struja ide prema nama, a s ove ćemo imati da ne struja, nego magnetska indukcija ide u ploču. Što nam govori pravilo desne ruke za struju i 2? Palac desne ruke prema gore, prsti obilaze, tako da s ove strane isto tako imamo kružić sa točkicom, znači ide prema nama, a s desne strane ulazi u ploču. Dakle, vidimo da točka A, magnetska indukcija u točki A od struje I1 ide u ploču, ima smjer u ploču, ali isto tako i I2. Dakle, B ukupno će biti 2B, a B za jednu žicu će biti, je inače, 2 puta mi 0 i kroz 2 pi r. Objasnio sam kad smo govorili o permeabilnosti vakuma da 4 pi puta 10 na minus 7 je nikakva misterija zašto baš 4 pi puta 10 na minus 7, to je stvar definicije ampera. Dakle, B ukupno će biti 2 puta 4 pi puta 10 na minus 7 puta 10 kroz 2 pi puta 0,02. Možemo odmah kratiti pi i pi. 2 i ovdje 2, pa će biti 0,1. I ovdje možemo 4 kratiti. Ovdje ostaje 10 na minus drugu i ovaj 10, to će biti 10 na treću. Pa je to 2 puta 10 na minus 7 puta 10 na treću. To je B ukupno. Će biti 2 puta 10, 7 minus 3, 4, znači 10 na minus 4 tesla. Dobro. Na udaljenosti 2 metra od ravnog vodiča kojim teče stalna struja, magnetsko polje iznosi 4 mili tesla. Koliko će iznositi magnetsko polje na udaljenosti 1 metar od vodiča? Znači, imamo struju I, R1 jednako 2 metra,
I tu je, ako je recimo struja i prema gore, onda ovdje imamo pravilo desne ruke, magnetsko polje koje ide u ploču, indukcije B jednako 4 mili tesla. Koliko će iznositi magnetsko polje na udaljenosti, to je B1, na udaljenosti R2 jednako 1 metar. Pitamo se B2 koliko je. B1 je mi nula i kroz 2pi F1, a B2 je mi nula i kroz 2pi R2. B2 kroz B1 će onda biti mi nula i kroz 2pi R2 kroz mi nula i kroz 2pi R1. Mi nula i mi nula se krati, i se krati, 2pi i 2pi se krati, i to je R1 kroz R2. To je 1 metar kroz 2, to je jedna polovina. Znači B2 će biti B1 kroz 2, a to će biti 2 mikrotesla. Da li smo to mogli brže i jednostavnije? Je, mogli smo odmah. Ako znamo izraz da je B jednako mi i kroz 2pi R, znači da je magnetska indukcija obrnuto proporcionalna udaljenosti. Ako udaljenost smanjimo na pola, magnetska indukcija će se povećati dvostruko. Ne. Nešto sam tu krivo. R2 je 1, da. A R1 je 2, znači će biti 2 nego 8. Biće dvostruko, neće biti manja nego dvostruko veća. Krivo sam uvrstio R1 jer 2. Dobro. Magnetsko polje na udaljenosti 5 cm, znači E jednako 0,05 m, od ravnog vodiča kojim teče struja I jednako kojim teče struja iznosi ne I nego B 10 na minus četvrtu tesla. Koliki će iznos iznositi magnetsko polje na udaljenost 1 metar od tog vodiča? Dakle, B, ovo ćemo staviti E1, B2 jednako upitnik, R2 jednako jedan metar. Dakle, po uzoru na ovo, odmah ćemo zaključiti 5 cm, to je 1/20 metra, znači B2 će biti 20 puta manji. Znači B2 će biti B1 kroz 20 i to će biti 1/20 metra. Dakle, počeo sam čitati jedan zadatak, pa sam skočio na drugi. Evo, opet mala greškica. Danas nešto nisam baš koncentriran. Znači, na udaljenosti 2 metra. R jednako 2 metra. Od ravnog vodiča kojim teče stalna struja, magnetsko polje iznosi 4 mili tesla.
je jednako 4 mili Tesla. Koliko će iznositi magnetsko polje na udaljenosti? Ovo je R1 do 1, R2 jednako 1 metar. Da, to je taj zadatak koji smo sad riješili. A ovaj drugi, znači, biti će 2 put veći, B2 jednako 8 mili Tesla. I sad idemo na drugi zadatak. Magnetsko polje na udaljenosti R jednako 5 cm. Od ravnog vodiča kojim teče struja iznosi B jednako 10 na minus četvrtu Tesla. Koliko iznosi struja koja teče kroz taj vodič? I jednako upitnik. Dakle, ovo je bio prvi zadatak, ovaj drugi. Ja sam čitao malo jedan, malo drugi. Dakle, to je taj zadatak koji treba riješiti. Imamo formulu da je B mi 0 i kroz 2 pi r. I će onda biti 2 pi r b kroz mi 0. A to će biti 2 pi puta 5 puta 10 na minus drugu puta 10 na minus četvrtu kroz 4 pi puta 10 na minus 7. 2 pi i 4 pi se krati, dole ostaje 2, minus 2 i minus 4 je minus 6, 10 na minus 7 dolinu će biti 7, i 10 na 7 puta 10 na minus 6, to je 10 na prvu, znači to će biti 50 kroz 2, to je 25 ampera. Dobro. Ravnim vodičem prolazi struja I. Točka 1 udaljena je od vodiča za R, a točka 2 za 2R. Struja prolazi okomito iz ravnine crtanja. Koji od ponuđenih crteža točno prikazuje vektore magnetskog polja u točkama 1 i 2? Evo imamo 4 slike, dakle točka križić, ovo je R, ovo je R, imamo ovo pod A, pod B imamo ovakvu sliku, ova magnetska indukcija B, tu je struja I. Pod C imamo ovu situaciju i pod D ovako. Što može? Odmah križati B i D. Jer kod B i D, što smo dalje od vodiča, magnetska indukcija raste. A znamo po formuli da je B jednako mi I kroz 2 pi R, da je magnetska indukcija obrnuto proporcionalna udaljenosti od ravnog vodiča, što znači da kako idemo dalje, magnetska indukcija se smanjuje, a ne raste. Znači B i D otpadaju. E sad je samo pitanje, pravilo desne ruke, da li će biti točan odgovor A ili C. Ako imamo kružić i točkicu u sredini, to znači da struja ide prema, odnosno taj vektor, što taj vektor kojeg ovaj simbol predstavlja, ide prema nama, prema našem oku, od papira, odnosno od ploče. Znači pravilo desne ruke, palac predstavlja smjer struje, a prsti smjer polja. Je tako? Znači, ovakav je obilazak. I što znači da je A točno? A
B, to je C, nije točan, je odgovor A. I još jedan zadatak bez računanja, samo primjena ovoga pravila desne ruke. Imamo žicu kojom teče struja jakosti I. I imamo tu iksiće koji predstavljaju homogeno magnetsko polje koje ide okomito u papir. U kojem smjeru djeluje magnetska sila na vodič? To je amperova sila. FA je B I L, još sinus alfa, ako je kut između smjera struje I silnica magnetskog polja drugčiji od različit od 90. Mi znamo da je sinus od 90 stupnjeva 1. Pa za 90 stupnja ovo je 1, pa samo ostaje B puta I puta 1. Međutim, ovdje trebamo odrediti u kojem smjeru. Imamo ponuđene odgovore. A prema gore, B prema dolje, C desno, D lijevo. Prije svega znamo da je amperova sila okomita I na magnetsku indukciju I na smjer struje. Samo pitanje, ali to opet daje dvije mogućnosti, da ide u jednom smjeru ili u drugom I tu nam onda pomaže pravilo desne ruke. Dakle, ako palac, sad više prsti nisu zdrčeni nego ravni, palac desne ruke pokazuje smjer struje, prsti smjer polja, iz dlana desne ruke prema van, prema gore I je amperova sila. Dakle, točan je odgovor A. Dobro, bit će dosta, pa ćemo nastaviti u drugom dijelu.